Moji dojmovi prvog susreta sa Bugigrafom su puni iznenađenja i bit će tu jako puno posla kojeg trebamo napraviti, ali zato smo i ovdje i da mu pomognemo da se nešto napravi. Pokušavam biti pozitivan, ali nisam bez vraga osjetio da nešto ne štima. Ponedjeljak jutro 9 ljudi čeka ovdje, mislim cijeli život, razumijete, 17 godina. Govorim uvijek o te zadnje dvije jer onda se moram ja promijeniti ako se mijenjaju i oni. Oni su već u glavi napravili da oni sami dijele pozivnice, da oni sami izrađuju pozivnice. Znači u dobrom partneru stoji moja roba. Ja u subotu ujutro od 8 do 12, znači svaku subotu da bi upoznao tržište, sam tamo. 40 mladenki bira repromaterijal. Tamo će kupiti mašnice, pa će si ona sama vezati, papir će si... To su dostignuća do 20% od moje proizvodnje, znači ona ne može to sve. Malo je previše negativizma. I previše fokusa na... Ne, nema zapreka, problem, ali tamo... Malo mladenki ulazi ovdje. Da. Premalo mladenki ulazi ovdje. Može, to je kriva lokacija, možda sam spreman promijeniti lokaciju da znam... Trg Bana Jelačića, onaj šator tamo. Ne bi to pomoglo? Ne bi. Ne bi jer Gaza ne bi bio, nego tam bio na kobasicama. Sa današnjeg susreta posebno bi izdvojio problem velikog lagera i slabe prodajne aktivnosti. Kada bi sve prodavalo se, ne samo neki modeli, imate 4 godine dovoljno lagera za prodavati. Da. Od materijala nadalje sve. 4 godine? Da. Mislim, znate da u mnogim... U sličnim branšama iznad 6 mjeseci je problematično. Ne znam, 4 godine. Da sam znao, ne smijete se zakupavati lagerna. Većina mog fokusa u radu s njima će biti na definiranju prodajnih kanala, definiranju prodajne koreografije, tako da to je dio na kojim ću ih ja najviše peglati da se to sredi. Ja sam pristaša toga, evo, dođi ovdje, u 5 minuta ću ti sve objasniti. A ovako preko mjera ona na kraju ništa nije shvatila. Ona na kraju ponovo mora doći. To je super. I to vam treba biti cilj. Cilj komunikacije je bilo da dođe ovdje, ne prodat. To na kraju ona zaključila, očito ja moram doći kod vas. Da, dakle, da. Dovoljno je bila hrabra. Poruci prema njima treba komunikacija. Ako je prodajna koreografija, da jedino i najuspješnije prodajem kad im to pokažem, onda svu komunikaciju, većinu komunikacije radim u smjeru prema tome da imamo ovakve uzorke. Cvjećarne, knjižare, ove bookstore, neke multimedija shopove, možemo ih direktno mislim nadjevati? Da li smijemo? Da. Ne preko dobrog partnera, nego mi direktno? Možemo sve. Moja roba, mislim, ja sam uvoznik. Ok, hoće se partner ljutiti? Ne. I cijenovno tipa... možemo biti konkurentni onome što imaju sad? Apsolutno. Zašto onda ne bi jedan algoritam ili Miller uzeo nešto što mu je cijenovno bolje? Ove sve bi pokupio i nalazao telefonsko, dakle neko ko je u nabavi u Millera i rekao dobar dan, ja mi došao na sastanak kod vas. I to bi mu stavio na sto, kazivate, mi to proizvodimo, imamo takve uvjete, možemo to i to snabiti, mi bi htjeli raditi. I to bi mu stavio. I nazvao ga za 2 tjedna.